dobro, reforme pravosuđa su takozvane stalne strukturne reforme. Nema zemlje koja će reći da provodimo reformu pravosuđa, digli proračun, donijeli 2-3 sistemska zakona, sada sve super, su i zadovoljni, učinkoviti, brzi, nema predmeta koji se dugo rješavaju i veliko je pouzdanje u pravosuđu sustav. To je nema, nije, pa nema ni kod nas. Međutim, ono čega ima je da su sva ova izvješća koja se tiču vladavine prava, vi znate da ta izvješća na godišnjoj razini, proteklih nekoliko godina radi Europska komisija, ono je temeljito, hladno, promatraju svaki detalj, ona su uvijek vrlo dobra za nas i vidi se napredak. Vi kada pogledate, praktički nema zakona o domeni pravosuđa kojeg mi nismo promijenili proteklih nekoliko godina. Kada je riječ o plaćama, i tu smo napravili veliki iskorak, i kada je riječ o plaćama sudaca, naravno što se tiče materijalnih uvjeta, kao i svi koji su bilo državni, bilo javni službenici, tih jedna stalno, svi bi htjeli imati veće plaće, imati bolju materijalnu situaciju. Ja mislim da kada pogledamo realno koliko su rasle plaće u ovih 6,5 godina, koliko mi imamo povjerenje, one su rasle nekoliko puta više nego u mandatima 3 vlade prije nas. Prema tome, tu se radi na poboljšanju. S te strane, i ministar Malenica i cijela vlada, pa ja osobno kao pravnik, privržen sam tome da svi preduvjeti koji se tiču funkcioniranja pravnog sustava općenito, osobito sudova, budu što